Lasta bez pamćenja. Na proljeće, kao što znate, sa juga nam se laste vrate. Tako jedno veče, iznad bistra potoka što teče, jedan dječak odabrao metu i malu lastu pogodio u letu. Sve to promatralo mlado lije što na potok došlo da se umije. Brzo iz vode lastu izvuče, od straha za nju srce mu u grlu tuče. Položio ju na meku travu pa vidio da lasta ozlijedila je glavu. Kad lasta probudila se iz nesvjesnog stanja, lisac pomisli kakva li olakšanja. Tad ispriča lasti kako stradala je, dobro da živu glavu izgubila nije. Lasta jadna sva u čudu gleda, ne shvaća što joj lisac pripovijeda. Kad shvatio je lisac da lasta samo šuti, poželio on je njenu priču čuti. No lasti i dalje jasno nije što od nje želi ovo mlado lije. Tada lisac konačno shvati pa krene lastu ispitivati. Pročešlja on je sve, pitao čak za bake i djedove. A lastavica mala na sva pitanja samo ramenima slijegala. Na koncu samo reče da ju rana na glavi malo peče. I da ne zna odgovore na pitanja ta što ih lisac njoj sad postavlja. Tko je, što je, kuda leti, ona ne može da se sjeti. A liscu se tad u glavi kao čarolijom žaruljica upali. I shvati on da lasta je mala, bez pamćenja ostala. Sažali se nad sudbinom njenom, pa joj reče on odjednom: Draga moja lasto mala, sudbina se tobom gorko poigrala. Ja ću sve od sebe dati, da ti se do jeseni pamćenje vrati. Pa sad lisac provodio dane, vježbajući lastu stvari razno razne. Naučila ona od njega je dosta, pa na kraju samo jedan mali problem osta. Iako trudila se iz dana u dan, letenje i dalje ostalo je san. Prisjetila s liscem, dosta se je toga, al kako da poleti, pitaj dragog Boga. Letjeti opet željela bi jako, ali s krilima mahati ona ne zna kako. Isprobao lisac zmajeve i padobrane, ostalo još samo da gurneju sa grane. Kako bližilo se posljednje ljetno veče, lisac poboja se da uspjeti on neće. Lasti maloj pomoći da na vrijeme opet letjeti nauči. Ponudi da zimu kod njega provede, sakupit će bube da ih ona jede. Lasta rado prihvati i kaza mu hvala, al da zimu preživjet neće, duboko u sebi je znala. Jer laste trebaju toplinu ljeta, oštra zima njima smeta. Zato svake jeseni one lete, da tople krajeve posjete. Jedno jutro tako lasta i mladunče lije natjecali se tko će bolje da se skrije. Baš u trenu kada lisac krenuo da skrije se u blato, iznad njih preleti lastavica jato. Pa sad lasta bez razmišljanja kreće i automatski krilima poljeće. Dok ona ničeg uopće svjesna nije, lisac od sreće velike se smije. Da bi se vratilo pamćenje tvoje, samo trebala si vidjeti prijatelje svoje. Sretan sad sam jako, što letjeti opet možeš tako. I zagrlili se snažno prijatelji za kraj, al nisu rekli s Bogom, već doviđenja samo znaj.